ostaše prázdna sáňanja, na tvoje ruke sjećanja, u duši bol i molitve jeka. Osta sam oča da me tješi i oko suza puno što teku kod njega. Tako, Raštigorac, hvala vam. Zavrla bi gospodina Marka Jašeka da nam se pridruži, evo i za njega zahvalnica za podršku i za pomoć. Hvala. Ja bih samo htjela provjeriti gospođa Nada Pomper Đulija, ona nije s nama iz Njemačke, postavljam da nije. Tereza Kustura nije, trebala je, nju ćemo vidjeti sutra. Nela Stipančić Radović nije iz Minhena. S nama je gospođa Slava Božićević, tako. Hvala vam lijepa, iz Švedske. Svima. Tišina. Tišina je svečanost kada vada snijeg, tada je ona najtiša. Tišina je puna svemirske energije i snažno pulsira kad se dvoje vole i šute. Tišina mami inspiraciju na erupciju. Tišina vrišti kad se uznemire, kad si ti uznemiren, prazan i sam. Tišina je najdublji muk, zaleđeni ocean ili dno pakla, kad ti na rukama umire voljena osoba. Tišinu osjećam svim čudima, kada po srebrnom mjesečini šećem u tiho more, a nečujne zvijezde, čuvarice naše tajne, trepere i veselo se igraju. Tada pozdravljam sve one koje volim i šaljem im zagrljaje. Mašem pozdravom i onim voljenim koji više ne hodaju nogu uz nogu sa mnom, jer su negdje tamo na nepoznatoj adresi ovijeni vječnom tišinom. Uhvati vjetar. Došao si u moj život tiho kao lahor kad te pomiluje u prolazu. Darivao me poljupcima i stihovima koji su trepelili poput lišća u krunama visokih krošnji zelenih gorostasa. Tamo gdje vjetar sklada svoje simfonije. Vjetar sreće zagrlja nas na tren. Uhvati vjetar i pitaj za mene. Grube riječi olujni vjetar doni i odnio. Ponekad mi vjetar donese poznati miris tvog duhana. Dotaknula sam lepršave paučina se oblake, pjevam pjesme bez riječi, a vjetar ih odnosi tebi na dar. Uhvati vjetar i pitaj ga za mene. Hvala. Hvala, gospođo Stavisi Božićević. Hvala, Božićević. Hvala, Božićević. Evo, nekako po programu sam ja ovdje na spisku. Evo, ja sam iz Sidneja došla, pročitat ću vam pjesmu Sole la Fita, jer u mojim genima je Šipan, otok moje majke, i Korčula, otok moga oca. Dakle, Sol e la Fita. Godinama ona sol morska, grumena, slana, u svakoj pori moga postojana i žića, sva bijela, brašnasta, bivala je na preplanuloj puti omotač radosti koži. Svjetlucala je na rukama i bokovima, bedrima i koracima, na posvjetljenim dlačicama od sunca i vlasima zamršenim od koje bješe kosa opora, neukročena, divlja i razigrana. Od modro-plave dubine mu do zeleno-tirkizne lenge, ta sol Jadrana, zapletena, putena u okusu, u uzdahu, odmagljenih i zamagljenih milutanja, mnogim ljetima u traženju bajki djevojaštva, u zrcalu na starom ormaru od orahovine, pod škripom koraka drvenog poda, drvene saloče, još i danas živi i buja bićem im, toplinom, vrelinom, slanošću i gorkoćom joda i divnih naranči, ta sol mojih elafita.
Udruge Hrvatske iseljeničke lirike za dugogodišnji rad našoj dragoj Ivani jedna zahvalnica. Sama sebi to je. Hvala. Hvala, eto, to je meni zahvalnica. Da vas sam htjela pročitati ime. I da vidim, isto se zove kao i ja. Ajde, da sam to ja. Hvala, hvala. Čak je pravilno napisano ime i prezime. Ivana Bačić Zarić, evo, ako nisam se predstavila, to sam ja. Hvala. Ćemo još jednu pjesmu Dubrovački kavaljeri da malo odahnemo, ako je moguće. Evo jedna autorska. Sve na život baca po bijelome svijetu, rukom za krupom, što vijek jednom krene, i svaki što misli, brzo ću se vrati, a godine prođu, kao da su sjeme. Kada čujem pjesmu, zvuke rodnog kraja, duša moja plače, srce tužno kuca. Zapitam se često, dok suza suzu prati, kako mi je otac, kako mi je mati. Zapitam se često, dok suza suzu prati, kako mi je otac, kako mi je mati. Prikna mati moli i luline pali, svaku večer kada na počinak pođe i postelje pravi, svaki dan se nada da joj isto čine, neko natrag dođe. Kada čujem pjesmu, zvuke rodnog kraja, duša moja plače, srce dužno pusta. Zapitam se često, dok suza suzu prati, kako mi je otac, kako mi je mati. Kada čujem pjesmu, zvuke rodnog kraja, duša moja plače, srce tužno puca. Zapitam se često, dok suza suzu prati, kako mi je otac, kako mi je mati. Zapitam se često, dok suza suzu prati, kako mi je otac, kako mi je mati. Još je to pitanje nas koji živimo u tuđini, kako nam je otac i kako nam je mati. Hvala Dubrovačkim kavaljerima. Nastavit ćemo se napajati umjetnošću koja je nepresušan izvor ljepote. U sklopu naših pjesničkih susreta uvijek imamo dio programa koji posvećujemo novim pjesnicima koji su prvi put s nama. Svaki naš susret također nas osim novim pjesnicima obogati i novim recenzentima. Zato mi je posebno zadovoljstvo pozdraviti gospodina Vlatka Majića, evo, koji strpljivo čeka svo ovo vrijeme,
vrsnog i nagrađivanog hrvatskog književnika, profesora hrvatskog jezika i književnosti koji je radio u Zagrebu, Pagu i Zadru, a bio i ravnatelj gradske knjižnice Pag. Pjesme su mu prevođene na strane jezike, a zastupljen je u čitankama i antologijama u Bosni i Hercegovini i u Hrvatskoj. Član je Matice Hrvatske, Udruge dragovoljaca Domovinskog rata, Društva hrvatskih književnika Herceg Bosne u Mostaru i Društva hrvatskih književnika u Zagrebu. Profesor Vlatko Majić će pojedinačno predstaviti svakog novog pjesnika i svaki predstavljeni pjesnik će potom pročitati po koju svoju pjesmu. Izvolite. Hvala lijepa. Evo, čuli smo da se radi o, imam čast i zadovoljstvo predstavljati nove, iako ja znam da su oni poznati, uspješni, a eto u ovom Hilu su prvi put, pa želim o svakome kratko reći. Njih je 8, naravno 7 plus naš Mišo, iako se on uključio prije, rekao je da je on novi. Čestitam svima koji su večeras tu, bez obzira da li su svi došli, njih je 8, ja ću ukratko o svakome nešto reći. Moj zadatak je naravno recenziju napraviti za njihovih više pjesama, to će biti u sljedećem zborniku, negdje na proljeće. Na proljeće. Ja sam dobio mailom 10-15 njihovih pjesama, tako da ćemo to kasnije. A ovaj put ću se samo bibliografski zadržati na nekim podacima. Počet ćemo evo s jednom damom koju cijelo vrijeme gledam, tu sjedi ispred nas, Marijana Dokoza, književnica koja je rođena u Zadru, dakle iz naše županije, dolazi iz Mainza iz Njemačke, suređivala je i uređivala mnoge novine i medije od Zadarskog lista do Večernjeg. Članica je Hrvatske kulturne zajednice u Njemačkoj, objavila 3 zbirke poezije, 5 romana i 1 na njemačkom. Sad neću govoriti o nagradama koje je sve dobila, to je impozantno, mnoge su joj pjesme i uglazbljene. Kaže u jednoj pjesmi, toliko si duboko u meni i nema povratka. Pozivam Marijanu Dokozu da nam pročita jednu pjesmu. Dobro večer svima, hvala vam na pozivu, čast mi je večeras biti ovdje. Evo ja sam već u Njemačkoj 18 godina, još uvijek se ne osjećam hrvatskim iseljenikom, još uvijek sam nekako na tom nekom mostu, ali više u Hrvatskoj nego u Njemačkoj. Moja poezija nije toliko domoljubna kao što je od većina vas, pa sam ja večeras, zapravo sam htjela pročitati jednu drugu pjesmu, ali s obzirom da smo svi pjesnici ovdje, evo jedna koja je zapravo za pjesnike. Ako uspijem vidjeti to sad. Kolika se tuga nazire u samo jednoj riječi, ili ju samo improviziram kako bih krila sebe, nije li u nama pjesnicima uvijek zrno nje, vječne nam suputnice. Ne ostavlja me ni u vrijeme kad ju ne trebam, vjerojatno jer je to pjesnička sudbina. Nisam se raspitala u malom krugu nas, neshvaćenih, baš zbog te u nama tuge. Ne bi se povezala s jednom sviješću, dio sam ovdje u mračnom putu zimske noći, dijelim moralne prodike u prazninu nekome tko se zove imenom mojim. Koliko sam pretjerala improvizirajući sreću u spomenima tuge. Znaju samo pjesnici koji me razumiju ili poznaju bol koja proizlazi iz imaginarne boli. Ne osjećam sebe i ne predajem mislima, jer da je tako već bih odavno poludjela, poput mnogih pjesnika prije mene koji su jednoj riječni posjedovali previše tuge. Hvala lijepa. Gospodin Zoran Jašek je profesor glazbe. Mnogi festivali su znali za njega diljem svih kontinenta.
vodio brojna kulturno-umjetnička društva, u Australiji vodio dječji zbor, piše glazbu za film i orkestar, kuću je napravio u Pagu, svira u Pagu na mnogim mjestima zajedno s kolegom Mijom. Ja ga molim da pročita jednu pjesmu, a ja ću samo jedan njegov stih dok se on snađe i iziđe. Ja slavim život, svemu se divim. Gospodin Zoran Jaša. Pa cijeli život radim s njim. Kad smo u Saboru, ja bih rekao replika. Samo dvije riječi. Puno tih turneja po Australiji, ne znam, 9. Dosta sam, ne znam, nisam u dijaspori, ali sam surađivao dosta godina sa dijasporom, puno ljudi poznajem i tako. Evo, ja se više, moja vokacija je glazba, pjevanje, zapravo sve pjesme i uglazbim. Probat ću, mislim da će mi biti lakše da sad pred tisuću ljudi pjevam i sviram, nego pred vama da čitam. Ali probat ćemo. Ja molim dvije pjesme, bit će kratke. Evo, ja slavim život. Ja slavim život i svemu se divim. Život živim, uzimam, ali i dajem. Ko leptir lebdim, ko ptica letim. Sretan što postojim i zbog ničeg se ne kajem. Trčim prostranim livadama, ko dijete se svemu divim. Još malo pa ostavljam dug. U foto finišu gledam boje, pastelne boje moje mladosti. Osjećam neke dame mirise, majčinu toplu ruku, očev zabrinut pogled, sjećam na naviru kao planinski potok i uredni zvjetar. I kao da mi tiho šapču, gdje ćeš, a gdje žuriš? Slušaj miris tu livada, otvori oči, pa nisi slijep. Život je težak, ali je lijep. Jedna mala minijatura. Samo ću vas vratiti tamo negdje u 70-a, ja gimnazijalac, koliko znači jedan pogled. Dakle, publika, svijeka, i onda se susretiš sa jednim drugim pogledom koji ti znači cijeli život. Evo, 50 godina mi smo skupa. Posvećujem to supruzi Zlatici. Ako ikad sretneš nju sa zelenim smeđim, a možda kao modro jezero dubokim plavim očima. Priđi bliže, zagledaj se i vidjet ćeš nebo. Vidjet ćeš dugu i zlatne staze. Osjetit ćeš radost i čuti anđelski poj. Ako ikada sretneš nju, ta dva oka, dva bisera u moru, njena krila koja griju, koja daju led, priđi joj bliže, zagledaj se u nju i vidjet ćeš, ona pokreće cijeli svijet. Hvala lijepa, u svakom slučaju moj svijet je pokrenula, vama hvala lijepa, bilo mi zadovoljstvo da sam dio cijele ove priče i lijepo je da spadam u te mlade, to je dobro. Hvala. Hvala Zoranu, prošvercao mi je ovu drugu pjesmu, ali nije nam nasko. Hrvat iz Gradišća. Ewald Pöll. Ja se nadam da je tu. Je. Čitam u njegovim stihovima. Bili smo vinari i imali smo lozu. U Uzlopu rođen, završio školu, a studij medicine u Beču. Radio kao psihijatar, kaže, sad sam u mirovini i radim kao supervizor. Pisao je na njemačkom jeziku, ali počeo i na hrvatskom gradišćanskom. Pa ćemo ga čuti. Zastupljen je u različitim antologijama. Kaže, uza to mi je muzika važna, sad jačim u zboru. Diboko u našem srcu još grije žeravka naše duše. Gospodin Ewald Pöll, izvolite. Dobar večer, najljepša hvala. Ide,
ja ću tu pjesmu cijelu preštat kada ste mi malo citirali, kad je to za mene i za nas važna pjesma, kad se mi borimo za opstanak. Mali smo bojazljivi i šutljivi, zamuknuli smo. Skoro, kad duboko u našem srcu još grije žarauka naše duše. Bilo je tvrdo, dobro, grabrovo drivo gorjeće u plamenu našega žitka. Onoga žitka ki nam vrijedi. Vrnite nam cipajke, te dobre, tvrde, da još jednoć zagori naš oganj, da najzad dobijenemo žerauku našega gorućega bića. Osvim još jednu pjesmu, mi sve čujemo od navrijadi 500 godišnicu da smo sad u Austriji, ali ne, to je bilo prije u Mađarskoj, pri monarhiji, i mi smo svečevali 450. A to te mi je došla neka pjesma u glavu. 450. 450 lijep dugi čas, 450 čilingov čuda pines, 450 litrov vina nebesa pijanstva, 400 litrov vodje rodno za bolje, 450 kitic jačak, dužičak program, 450 ljudi množina, 450 predavanja spomenak, pretiranje. 450 plakatov, dost za gradišće. 450 kilometarov, dost do Zagreba. 450 tamburić, veliki orkestar. 450 tancuješek, velika smotra. 450 popišeni stran, dost za roman. 450 knjig, dost za biblioteku. 450 Hrvatov premalo za gradišće. Hvala Evaldu. Srećko Malek nije došao, ali ja ću kratku bilješku pročitat, zaslužuje. Srećko Manrek, rođeni u Varaždinu, nastavnik plivanja i tjelesne kulture, predavač na sveučilištu, pjeva tenor u Klapi Astorije u New Yorku, piše poeziju, komponira klapsku glazbu i svira nekoliko različitih instrumenta. Strastveni promicatelj hrvatske kulture i baštine u Americi, dobitnik posebnog priznanja Večernjakova domovnica, priznanja Američko-hrvatskog kongresa za godinu 23. prošle godine. Srećko Mavrek, drugi put će biti s nama. Irena Stanić Rašin, također nije tu. Rođena je u Slavonskom Brodu, odrasla u Zagrebu, završila studije engleskog, talijanskog u Zagrebu, sada je na doktorskom studiju filologije, živi, djeluje na relaciji Boston-Zagreb. Članica je vokalno-tamburaškog sastava Pajdaši i aktivna u Hrvatskoj matici iseljenika i matici Hrvatskoj. Objavila znanstvene članke, poeziju i prevodi.
jedan njen stih. Iako je nema, bit će nam drago ću. Zamolila sam sunce, moj stečak od granita. Hvala joj. Pante Mateša Rim. Evo, kratka bilješka, rođen 1995. u Karlovcu, studirao Bogoslovni katolički fakultet u Zagrebu, nastavio u Rimu. Magisterij fundamentalne teologije, nastavio u Rimu. Ono što bi od svjetla zapišem i puštam luč neka tinja, možda nekoga i ogrije. Kaže pjesnik, glas Homera još u meni ječi, brežuljci i more, Sicilija. Pjesak za mladog Antu, pjesnik. Rođena u Zagrebu, a od 1990. živi i stvara u Beču. Jadranka Klobučar, Gross. Nadam se da je tu. Objavila nekoliko knjiga poezije na hrvatskom i njemačkom jeziku, angažirana u kulturi Austrije i Hrvatske. Posebno podupire dječje književno i likovno stvaralaštvo. Za svoje pjesničko stvaranje primila je više nagrada i priznanja. Posebno se ističe nagrada za poeziju na svjetskim umjetničkim igrama 2019. godine. Članica je austrijskog PEN kluba. Jadranka Klobučar Gross, izvolite. Ja ću također pročitati dvije vrlo kratke pjesme zato što su moje dvije velike ljubavi Zagreb u kojem sam rođena i zatim more gdje sam provela mnoge godine u našoj kući Vrelna. More ima velika inspiracija. Zagreb. Lebdi u laganoj izmaglici prošlosti i budućnosti pod Sljemenom, ponad Save, iskriča im sjajem trajanja moj grad. Jedra. U rano ljetno jutro, kad Brač pod prozorom još snem diše, krenu jedra od obale k obali. Bijela, napeta, tiha, samo su mirni ocjaj ponad plaveti. More ih zove, jutro ih srebri. Vjetar milujući napinje, kad krenu jedra između Brela i Brača, znam da sam došla kući. Najradije bih ga zamolio da nam nešto otpjeva i osvira. Mijo Bjuklić, rođen u Slavoniji, živi i radi u Beču, a evo ima i kuću u Pagu i motor je ovih susreta. Profesionalni ugostitelj, vrhunski kuhar, glazbenik i pjesnik. Objavio 6 knjiga poezije i mnoge pjesme su mu uglazbljene i izvode ih poznati glazbenici i pjevači. Pade mi na pamet, na primjer, pjesma Smokva koju pokojni Coce krasno pjeva. Svira Brač, bisernicu, gitaru, harmoniku, mandolinu. Ima li toga još? Duša je ovogodišnjih susreta. On djeluje ovako bojemski, kako ga ja vidim sa strane, ali čini mi se da cijeni obitelj, prijatelje i umjetnost, što je dobro. Na pragu sam kućnom i još ima prkosa u meni, kaže u jednoj pjesmi. Evo, drago mi je da je Mijo s nama i molit ću ga da pročita dvije kraće ili jednu dušu. A imat ćemo priliku predstaviti njegovu knjigu, Troplet. Gospodin Enes Kišević, koji je s nama tu, moj prijatelj i kolega, drago mi je, on će predstavljati Miju, ali čućemo ga i večeras.
Hvala ljubo. Dobro večer, ljubo vas vidimo. I drago vam se vidjeti. Ja sam pak došao davnih godina slučajno i sad sam i u slučaj došao, ali ne slučajno. Ova pjesma je napisana na Pagu 10. srpnja ove godine, kao i bezbrojne druge pjesme. Međutim, meni je posebno draga jer je vezana uz našu budućnost, što svima govorim, uz našu djecu i uz naše unuke koje učimo hrvatski po svijetu. Jer Pag 10.7. je najdraži datum mojoj Ini. Dok kročiš bijelim svijetom, ne spuštaj glavu dolje i poput spretnog jahača, zadrži se u sedlu što ga život zove. Ne opterećuj se ljudima, dobra djela ne trebaju ljestve. Tiho poruči duši svoje, budućnost mi treba, ne želim prošlost. Pozitivne misli ne odgađaj i ne koči hrabrost u sebi. Obuhvati jednim pogledom sve one dvine koje te vidjele nisu. Ponosna, ali budi svoja. Dušu ne koči što želi reći, a čast i iskrenu ljudsku riječ. Nemoj pogaziti, ni po koju cijenu. I znaj uvijek pratite i čuvaju, dok poletiš ponekad i visoko, majke tvoje tople molitve i to je ono nešto što nema cijenu. A korita puna zlatnog praha u današnje vrijeme poklade znaj, donose na tren uskit i lažnu sreću, no nikad ne zaboravi, puženje često bolje ti znam. I ne zove užas, ne ljubi tamo, a sve strahote gurne u stranu, namigni sreći, ruku pruži životu i okreni se da broti po svaku cijenu. Moje milo je Ine za rođendan tvoj Dida Mišo. Hvala. Evo, to je bio se ovih mladih perspektivnih pjesnika. Još jednom pljesak za sve njih. Hvala vam. Hvala profesoru Vlatku Majiću i evo zahvalnica za vas i za vašu podršku. Hvala vam. I zamolila bih i profesora Luku Budaka da dobije svoju zahvalnicu za njegovu podršku našem susretu. Luka nam iz dalekog Sidneja, u stvari iz bliže Kanade, nedavno doputovao. Glavno da ste nam i sretno stigli. Kao što svaki naš susret osvježi naš novi recenzent, tako i svaki naš susret uključi i gosta pjesnika. Večeras je naš gost pjesnik Enes Kišević. Kako piše u njegovim brojnim životopisima, Enes Kišević je bosansko-hercegovački hrvatski književnik i dramski umjetnik, član Društva hrvatskih književnika, glumac koji je ostvario mnoge zapažene uloge u brojnim kazališnim predstavama, a sudjeluje i u mnogim filmovima, televizijskim serijama te radijskim emisijama. Iza njega je iznimno bogat književni opus. U proteklim desetljećima osvojio je brojne književne nagrade, a zbirke su mu, kako kažu, prodavane u teško dostižnim nakladama. Pjesme su mu prevedene na 20 jezika te uvrštene u brojne antologije. Sve od objavljivanja prve zbirke poezije, Mladić nosi svoje prve pjesme na ogled, prepoznat je ne samo po uvjerljivom i nadahnutom govorenju poezije velikih svjetskih i domaćih autora, nego i po interpretiranju vlastitih stihova. Enes Kišević. U miru i u ljepoti ljudske riječi, ove vaše riječi.
ja sam večeras uživao, stvarno sam uživao, pogotovo slušajući ovog doktora, psihijatra, čudo, to glumci ne znaju. To, i osim što je velika poezija, to je jezik, to je ognjište jezika. Kako je izgovarao akcent, ja sam uživao. I Igor Paro, to je prosto dvije one male pjesme, ljepota, to je poezija. Kaže on mali, Igore, oko je malo, ali u njega nebo stane. Ovaj, to je ljepota. Ja neću kako je sve davno prije nas počelo, svi su naraštaj prije nas ulagali u nas. Tako i u pjesnika. Svi mi pisci pišemo jednu rečenicu, jedan stih. Ne možemo doći do točke, već nas nema. Ja ću početi sa mojim prijateljem Dudom, Fra Bonaventura Duda. On vam je predao hrvatsku Bibliju na hrvatski jezik, a brata mu je otvorio Jure Kaštele. Jako ga je poštivao. I on Dudu i Duda njega. Moja molitva svaki dan, ova njegova pjesma kaže, biti mi daj. Od uvijek sam volio mjeseče. U njoj se sve stvari čine u isto vrijeme da jesu i kao da nisu. I sve bi sam tako izgleda da jesu i kao da nisu. I kad mislim da jesam, skoro da želim da nisam. Jer ja o jakoj jesam, više sam onaj koji nisam. I moglo bi biti da k Bogu dođem kao da jesam, a on će mi reći da nisam. A tada, bolje bi bilo da me nije bilo. A kad mislim da nisam, bude mi žao jer volim da jesam. O, kako je dobro biti. To možda i ne znam dobro, da bi samo slutim kako je dobro biti. Jer i ovo malo što jesam dok nisam, kako je lijepo biti. O ti koji jesi i nikada nisi, o daj mi dobri, biti mi daj, da jesam i samo jesam vječno i zauvijek jesam u tebi. O ti koji jesi, biti mi daj. Ja to govorim djecu u školi, jedan mali dođe meni, meni ovako drži ruke, kaže, izvoli, kaže, i onda jesi li ti ili nisi? Da je bilo ljepota, najveće blago koje ima su njegova pisma meni. I o njemu bi mogao pričati danima. Igor i ja smo radili, ja sam igrao Petra Hektorovića i to je bila lijepa predstava, tako je Igor. Onda ću vam reći, dok mi ovdje, dok slušam vaše domoljubne pjesme, i lijepo je rekao profesor iz Zadra, treba se vratiti, treba se vratiti. Sjajno. Ja nigdje nisam odlazio, ja sam tu ostao cijelo vrijeme. I evo, ja, recimo, moja pjesma, dok mi sad pričamo, djeca ginu, djeca ginu. Ja sam toj djeci napisao sonet Spomenik u srcu, koji kaže ovako, bezimeni vojnik, pun tenkovske moći, kad bi samo znao to što ne zna nisam, da djecu u igri s lica zemlje zbrisa. Nikad sebi ne bi pogledao u oči, gledam li srcem, svi su ljudi svoj, da. Kada bi svom srcu ljudi bili sluge,
nikad ubijali ne bi jedni druge, jer srce je stalno na strani života. Spomenik vam jesu, u srce svom dišu. Srce vam je moje od mene ljudskije. Ono i nad vama i nadamnom bdije. Zavijet sam šutnjom, vašim dahom dišem. Sve dok svjetlo srca u glavi ne svane, uzalud nam sunce rađaš nove dane. Evo to je za djecu. Inače sam zamoliti Asiju, kako sam ja pročitao Maku Dizdaru njegovu, a to će biti i vama zanimljivo, njegovu modru rijeku. To je čudo. Otkrio sam u njegovu pjesmu, veliki pjesnik, Mak Dizdar, s kojim sam se družio davno. Modra rijeka. Nikto ne zna gdje je ona. Malo znamo, ali znano. Iza gore, iza dola, iza sedam, iza osam. Još huđe, još luđe, preko mornih, preko gorkih, preko gloga, preko drače, preko žege, preko stege, preko slutnje, preko sumnje, iza devet, iza deset. Još dublje, još jače, iza šutnje, iza tmače, gdje pjetlovi ne pjevaju, gdje se ne zna za glas roga. Još huđe, još luđe, iza uma, iza Boga. Ima jedna modra rijeka, široka je, duboka je. 100 godina široka je, 1000 ljeta duboka jest. O duljini i nesanjaj, tma i tmuša neprebolna. Ima jedna modra rijeka, ima jedna modra rijeka, valja nama preko rijeke. Valja nama preko rijeke, valja nama preko rijeke, ima jedna modra rijeka. Ima jedna modra rijeka, tma i tmuša neprebolna, od duljini i nesanjaj. 1000 ljeta duboka jest, 100 godina široka je, široka je, duboka je. Ima jedna modra rijeka iza uma, iza Boga, još uđe, gdje se ne zna za glas roga, gdje pjetlovi ne pjevaju, iza šutnje, iza tmače, i još dublje, i još jače, iza devet, iza deset, preko slutnje, preko sumnje, preko žege, preko stege, preko gloga, preko drače, preko mornih, preko gorkih. I još huđe, i još luđe, i za sedam, i za osam, i za gore, i za dola. Malo znamo, ali je znano. Nikto ne zna gdje je ona. Nikto ne zna gdje je ona. Valja nama preko rijeke. Malo znamo, ali je znano. Ima jedna modra rijeka. I za gore, i za dola. Ima jedna modra rijeka. I za sedam, i za osam. Ma, i tmuša neprebolna. I još huđe, i još luđe. Od duljini i nesanjaj. Preko mornih, preko gorkih. 1000 ljeta duboka jest. Preko gloga, preko drače. 100 godina široka je. Preko žege, preko stege. Široka je, duboka je. Preko slutnje, preko sumnje. Ima jedna modra rijeka. I za devet, i za deset. I za uma, i za Boga. I još dublje, i još jače. I još huđe, i još luđe. I za šutnje, i za tmače. Gdje se ne zna za glas roga. Gdje pjetlovi ne pjevaju. Gdje pjetlovi ne pjevaju. Gdje se ne zna za glas roga. I za šutnje, i za tmače. I još huđe, i još luđe. I još dublje, i još jače. I za uma, i za Boga. I za devet, i za deset. Ima jedna modra rijeka. Preko slutnje, preko sumnje. Široka je, duboka je. Preko žeglje, preko stege. 100 godina široka je. Preko gloga, preko drače. 1000 ljeta duboka jest. Preko mornih, preko gorkih. O duljini i nesanjaj. Još huđe, i još luđe. Tma i tmuša neprebolna. I za sedam,
i za osam. Ima jedna modra rijeka i za gore i za dola. Ima jedna modra rijeka, malo znamo, ali je znano. Valja nama preko rijeke. Nikto ne zna gdje je. Veliko hvala Asi i Enesu Kiševiću. Hvala vam. Ovi puta ću vam jednu zahvalu za pozdravljanje Asi i Enesu Kiševiću od srca. I za kraj večerašnje večeri želim se zahvaliti svima vama nazočnima i svima koji su sudjelovali u večerašnjem programu. Ispratit će nas još jedna lijepa pjesma, nakon čega slijedi domjenak u hostelu Jadran, a pozivamo vas da nam se sutra, kad se nastavlja program našeg 23. pjesničkog susreta Hile, pridružite ovdje na istom mjestu, to jest u Kneževom dvoru u isto vrijeme, dakle u 19 sati. Hvala vam velika i evo možete se poslužiti sa osvježice, sa keksićima, keksi iz Osijeka i piće sa Paga i evo uz naše dubrovačke kavaljere. Hvala vam još jednom i neka vas Bog čuva i uživajte. Hvala. Mogu ostati mlad.